antibiotički. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nalazimo se na Cvjetnom trgu gdje se upravo obilježava Svjetski dan zdravlja jednom zanimljivom kampanjom koju je pokrenuo Grad Zagreb u suradnji sa Udrugom Jedra i Hrvatskom kućom disanja. S nama je gospođa Sandra Karabatić. Sandra Karabatić, predsjednica Udruge Jedra. Dobar dan, Sandra. Recite nam, u čemu je važnost obilježavanja ovakvih datuma? Dakle, danas ćemo zajedno sa brojnim zemljama svijeta obilježiti i ponovno podsjetiti koliko nam je zdravlje pluća važno. Pluća su naša zaštita života, zato što ne samo da zdravlje pluća direktno utječe na fizičko zdravlje, ono utječe i na mentalno zdravlje. Sačuvajmo naša pluća, činimo ih zdravima i podsjetimo se da vodeći javno zdravstveni problemi su nam ipak ispred ovih respiratornih bolesti. Jako je važno. Danas imamo screening program za rano otkrivanje raka pluća. Odazovite se, javite se svom obiteljskom liječniku. Nemojte zanemariti simptome, jer danas novim dijagnostičkim terapijskim procedurama možemo uspješno kontrolirati ovu bolest. Ali svakako, nastojimo ga očuvati naše zdravlje. Danas smo ovdje osim labirinta gdje smo htjeli prikazati kako izgleda put nekoga koji je suočen s dijagnozom kroz zdravstveni sustav, osigurali da nam naš respiratorni fizioterapeut Tanja Kit pokaže kako pravilno disati, tehnike disanja, jer način kako dišemo značajno utječe na naš život i možemo poboljšati naše zdravlje. Statistike što se tiče raka pluća u Hrvatskoj su dosta porazne, pa recite mi, da li se promijenilo od kako se više vodi brige o pacijentima i tako nešto na bolje, barem bilo šta? Pa dakle, uvijek kad provodite neke preventivne kampanje, onda rezultate očekujete malo kasnije. Mi sad imamo statističke podatke iz 2018. godine, gdje nije još bilo za očekivati da će novi terapijski dijagnostički postupci učiniti značajne iskorake. Ono što se borimo, a to je da rak pluća ćemo pomaknuti tu granicu u smislu preživljenja iznad 5 godina, je kad ga budemo otkrivali u što ranijoj fazi. Sve dok ga otkrijemo u kasnoj fazi, tada su nam i terapijske opcije značajno manje. Pomaklo se, vidi se značajni napredak, vidimo po našim pacijentima koji se skrbe u našim bolnicama i zdravstvenom sustavu, ali rezultate ćemo vidjeti kasnije. Nismo zadovoljni, petogodišnje preživljenje nam nije obećavajuće i upravo zato radimo ove kampanje. Kako dodatno pomoći kvalitetnom informacijom? Naša platforma, govorimo o rakupluća.com, daje sve relevantne informacije kako bi put pacijenta od sumnje do dijagnoze i liječenja bio što lakši i naravno mogao biti aktivni sudionik u procesu svog liječenja. Hvala vam, Sandra, i za kraj samo još jedno. Što biste savjetovali nekom da napravi ko se suoči sa teškom dijagnozom raka pluća? Dakle, ono što je izuzetno važno, prvo informirati se samo na provjerenim stranicama. Imajte povjerenje u svoj tim koji vas vodi. Pridržavajte se uputa. Svakako uključite obitelj, svoje prijatelje, podijelite s njima. Tuga i strah nisu zabranjeni, to su normalne emocije, ali naučimo se nositi s njima. Imamo izazov, imamo krizu, ali kriza nam je izazov s druge strane, pa idemo riješiti. Kad imate potporu zdravstvenih profesionalaca i šire javnosti, svakako je lagano. Hvala vam, Sandra. Evo ga, čuli ste gospođu Sandru. Tuga, strah, emocije su koje nisu zabranjene. U Hrvatskoj od raka pluća godišnje umre 5000 ljudi i to su porazne statistike zbog kojih se nalazimo na samom dnu u Europskoj uniji po postotku preživljavanja raka pluća. Rak pluća teška je dijagnoza i izlječiv je samo ako se otkrije na vrijeme. Zbog toga je Udruga Jedra u suradnji sa Gradom Zagrebom pokrenula kampanju Ne brini, kao i preventivne preglede za starije od 50 koji su pušači, na koje se besplatno možete prijaviti. Udruga Jedra danas je ovdje postavila labirint u koji građani mogu ući, gdje na trenutak osjetiti i vidjeti kako je to onima koji se
suočavaju sa teškom dijagnozom raka pluća i sa svim ostalim teškim dijagnozama. Put kroz labirint težak je. Oboljeli se često nalaze pred zidom i zbog toga je, kao što je gospođa Sandra rekla, iznimno važno da ima potporu društva u kojem živi, kao i svojih bližnjih. Da, probat ćemo i ući u labirint. U sklopu obilježavanja svjetskog dana zdravlja pluća održan je ovdje i panel na kojem su govorili neki od prominentnih stručnjaka, pulmologa, o raku pluća te o njegovoj prevenciji. Imam ga negdje, a gdje ne znam. Malo bi se gospođa izgubila. Evo, ja bi samo uživo sam za Facebook za večernji, pa bi isto ušla. Hvala lijepo. Da se izgubili dva puta, sad znam, znate. Ali ovaj za gledatelje večernji, da i oni uđu. Hvala. Evo ga. Ušli smo u labirint. Kojim... koji simbolizira ono kroz što prolaze oboljeli od raka. Međutim, iz svakog labirinta, pa tako i tog, ima izlaz. A izlaz je u podršci kvalitetne komunikacije s bližnjima. Osim labirinta, panela, na Cvjetnom trgu danas održavaju se i vježbe disanja pomoću kojih možete naučiti pravilno disati i tako poboljšati svoje zdravlje i smanjiti stres. Toliko od nas sa Cvjetnog trga. A više o zdravlju pluća te radu udruge Jedra pročitajte na večernji.hr.